Štovani gospodine dopredsjedniče, kolega Pupovac, dobro, u uvodu bih htio reći, ova strategija je stvarno skup lijepih želja, dobra, mogao bih je podržati, a šta bi drugo bilo, pisalo je 100-150 pametnih ljudi, a vjerojatno zato nisu ni plaćeni jer su domaći, jer mora raditi kao rob za ništa. Nije dobro što nije plaćena 200 milijuna kao zdravstvena onoj firmi iz Francuske, to je mana najveća. Ostalo ja mislim da je u redu. Ali nisam se javio zbog toga jer potrošit ću vrijeme. Kolega Pupovac, vi ste rekli da treba uštediti novce da bi se dalo prosvjeti obrazovanju i spomenuli ste da Hrvatska ne treba sad misije vojne. Ja sam protiv tog vaše mišljenja. Hrvatska je samostalna država, evropska jaka država, treba se profilirati kao jedna solidna država i slati misije po cijelom svijetu i na Kosovu. Neka su Hrvati na Kosovu da dolje drže mir među raznim narodima koji se nisu mogli sporazumjeti. Došli smo do tog stupnja i treba Hrvatska slati misije i onako taj novac što vojnici naši dobiju to nešto novca potroše natrag u Hrvatskoj, plate PDV, sve je to opet dobitak. Ali znate što? Treba racionalizirati na udrugama. Treba racionalizirati udrugama kao što je ona na Preradovića u Trgu, koja je širi vjersku mržnju i protiv pravoslavnih, katoličkih, muslimanskih i svih inih vjernika. Jer kažu Hrvatska bez Boga pa će biti slobodna Hrvatska. To treba, to je, Hrvatska daje 3.200.000 kuna godišnje, što centralna država. Treba racionalizirati onim ljudima kao ispred Riječkog HNK, gdje pedersku zastavu stavljaju jučer na dan državnosti, odnosno nezavisnosti Hrvatske države. Jesmo li mi došli do tog stupnja? Šta je sa onim mrtvima, šta je sa onom djecom 2 metra ispod zemlje? Šta je s njihovim roditeljima, šta je s onima koji još ne znaju gdje su djeca? A gospodine Pupovac, vi ste imali ovdje samo problema sa Antom. Ja sam imao sa Antom, sa Jozom, ali i sa Dražom. I prije 50 godina imali smo problema s Dražom i prije 20 godina. A ja imam godina. Problema s vama, jer poštujete poslovnik. Odgovor na repliku. Poštovani Milorad Pupovac. Poštovani kolega Marasoviću, ja ne znam koliki su vaši bili problemi ni sa Antom ni sa Dražom, ali vjerujte mi, iz mog vlastitog iskustva, čovjek ima najviše problema sam sa sobom. Kažem vam iz mojeg vlastitog iskustva. I nema većeg neprijatelja koji čovjek može imati nego onaj koji stvori od samog sebe. Ali dobro, to je tema za neku drugu priliku.